Nakon nepunih godinu dana od početka emitiranja Laudato, obiteljsku televiziju moći ćete pratiti putem digitalne zemaljske mreže. Posljedica je ovo odluke Vijeća za elektroničke medije o davanju koncesije za obavljanje djelatnosti pružanja medijskih usluga televizije objavljene ovog ponedjeljka 21. studenog. Odluka o izboru najpovoljnijeg ponuditelja u objedinjenoj digitalnoj regiji D44-46 donijeta je u prvom krugu glasovanja, gdje je ponuditelj Laudato TV dobio 5 glasova za, te jedan glasački listić je bio nevažeći. Zaključno navodimo da su temeljem obavijesti o namjeri davanja koncesije broj 2/16 za obavljanje pružanja medijskih usluga televizije kao najpovoljniji ponuditelji izabrani. Za objedinjenu digitalnu regiju D44-46, koja uključuje Grad Zagreb, Veliku Goricu, Sveta Nedelja, Stupnik, dio općine Samobor, Jastrebarsko, Klinča Sela, Krašić, Pisarovina, Karlovac, Lasinja, Ozalj, Žakanje, Draganić, Neretić, Duga Resa, Generalski stol, Barilović, Krnjak, dio općine Vojnić i Bosiljevo, Laudato TV. Ulaskom u mnoge domove Zagrebačke i Karlovačke županije, Laudato obiteljska televizija korak je bliže želji da uđe u svaki dom Lijepe naše. Ma ovo je velika stvar, ne samo za Božanstvenu komediju, ne samo za Laudato TV, nego za cijelu Hrvatsku, jer nakon 25 godina imamo katoličku televiziju. Ne znam zašto je toliko trebalo da se to dogodi. Osobno nisam uopće sumnjao u ishod i u odluku Vijeća za elektroničke medije, zato što bi svaka druga odluka bila deplasirana, iskreno. Mislim da ne izgledamo toliko loše i ono što me veseli je što će sad i puno više ljudi vidjeti da naša televizija uopće ne izgleda loše, da ima puno zanimljivih i dobrih, pa čak i humorističnih stvari. I ono što je meni još najvažnije je da će me punica moći gledati bez da dodatno plaća. Htjela bih reći da mi je jako, jako drago što je katolička televizija uopće krenula s radom, što je Ksenija imala tu toliku veliku želju, a onda i ogromnu volju da pokrene cijeli projekt. Mislim da je to za to trebalo puno i truda i hrabrosti. Bila je to genijalna ideja i evo, po svemu što je ovaj program ponudio, vidjelo se da je publika toga bila željna, da je to dugo čekala i kao što je i sama agencija okarakterizirala, to je jedan program koji doista ima puno toga za ponuditi i s time je naravno i pridobio Vijeće koje je onda glasovalo i za ovakvu koncesiju. Koncesiju za emitiranje putem digitalnog zemaljskog signala Laudato televizija dobila je na Svjetski dan televizije, a ova koncesija rezultat je upornog rada naših djelatnika te vaših i naših molitava, kao i dobivene podrške sa svih strana Hrvatske i svijeta. Beskrajno smo zahvalni dragom Bogu što vodi ovaj projekt, što nas ujedinjuje u njemu i ne samo nas koji ovdje radimo, nego sve nas zajedno. Želja nam je doći u svaki hrvatski dom, ali idemo polako kako nam to financije dopuštaju. Moramo istaknuti da sve važne odluke, svi događaji važniji uvijek su nekako bili vezani za Marijanske blagdane. Pa tako i ovoga puta, prikazanje Marijino u hramu i blagdan Gospod zdravlja. Radio Marija svakog trećeg ponedjeljka 11 godina moli krunicu za hrvatske medije. I evo, ova odluka bila je upravo baš na treći ponedjeljak. Dragi naši gledatelji, dragi naši molitelji, hvala vam što ste s nama u molitvi, što nas podržavate. Idemo zajedno, zajedno smo jači. Jer da nema vas, ne bi bilo niti nas.